Ovo su video upute za izradu scenarija učenja unutar ISE portala. Prvo što je potrebno napraviti je putem ISE portala doći do zajednice ISE Hrvatska zajednica, te nakon toga između ovih mogućnosti kliknuti na opciju Resources. Nakon što se vaša stranica očita, između ovih mogućnosti biti će potrebno kliknuti na Create New Educational Resources kako bi izradili novi scenarij učenja. Nakon što kliknete na ovu opciju, prvi korak je odabrati tip resursa. U našem slučaju to će biti obrazovni scenarij, odnosno educational scenario. Sljedeći korak je odabir alata za izradu. Ovdje je tu jedan jedini ISE authoring tool, pa tako ovdje nećete morati ništa birati. Te treći korak je kliknuti na opciju Create New. Nakon što se učita stranica, biti će vam prikazano sučelje za unos meta podataka za vaš scenarij. Bitno je napomenuti ovdje kako su oni obavezni i idu slijedno, znači nećete moći preskakati korake. Kao što vidite, kada dođete na neki od ovih koraka, tu je crveni znak, znači da ne možete preskakati, nego morate slijedno unositi potrebne meta podatke prema kojima će se kasnije vaš scenarij identificirati i moći će ga se pretraživati. Dakle, prvo je potrebno primijetiti da neka polja su obavezna, znači ona će imati ovu crvenu zvjezdicu, a neka će biti opcionalna pa ih nećete morati niti unositi. Dakle, za početak potrebno je unijeti naslov vašeg scenarija, te nekakav kratak opis. Jedna korisna napomena, dobro je imati već unaprijed pripremljen tekst koji ćete unositi u scenarij kako bi si olakšali posao. Sljedeće je potrebno unijeti nekakve ključne riječi prema kojima će se moći pretraživati. Kako bi odvojili svaki pojam posebno, potrebno je samo stisnuti zarez i prijeći će vam sljedeći pojam, odnosno ključnu riječ. Moći ćete unijeti koliko vam je potrebno. Sljedeće je potrebno odabrati jezik na kojem je sam scenarij učenja. Te na kraju, zadnji korak na ovom prvom koraku zapravo je odabir da li će vaš scenarij biti javno dostupan ili privatan, te da li želite omogućiti drugima da uređuju vaš scenarij, odnosno da ga preuzmu i urede prema svojim potrebama. Preporuča se da stavljate na javno i da dopustite, znači, prilagodbu ostalim korisnicima, no zapravo je vama na odabir. Sljedeće je potrebno dodati nekakav obrazovni kontekst, znači nekakav kontekst, da li je to za osnovnu školu, nekakvu stručnu ili neformalnu, također koje godište grupe za koju je namijenjen ovaj scenarij, nekakve posebne zahtjeve poput računala ili slično, također koja je težina samog scenarija, da li je isto tako ovdje, da li je to nekakav nastavni plan ili
obrazovni scenarij, u našem slučaju to obrazovni scenarij. Ovdje je obavezno unijeti trajanje koje zahtijeva da bi se prošlo ovaj određeni scenarij učenja. Znači unesete sate i minute koliko je potrebno da bi se savladao sadržaj unutar scenarija, te možete odabrati da li je scenarij prilagođen za neku djecu ili osobama sa posebnim potrebama. Nakon što ste unijeli potrebne podatke, prelazi se na sljedeći korak klikom na Continue kao i kod svakog koraka. Sljedeće ovdje je obavezno unijeti ishode učenja. Dakle, potrebno je odabrati da li je to nekako konceptualno ili proceduralno, što će zapravo učenici trebati moći na kraju, da li zapamtiti, razumjeti, primijeniti, razmišljati kritično ili slično, i unijeti opis šta će oni to trebati, znači, zapamtiti ili primijeniti. Isto je tako za psihomotoričke vještine, za afektivne. Također možete dodati još svojih elemenata klikom ovdje na plus. Te nakon što unesete svoje ishode učenja, potrebno je kliknuti na Continue. U ovom koraku ovdje, znači u polja Big Ideas of Science, potrebno je odabrati zapravo nekakvu znanstvenu ideju koja zapravo najbolje opisuje vaš scenarij učenja. U ovom slučaju kod morskih orgulja u našem primjeru to bi bio, znači, changing the movement of an object requires a net force to be acting on it. Isto tako potrebno je odabrati domenu unutar koje se nalazi vaš scenarij učenja, znači da li je to astronomija, biologija, kemija i slično, te također unutar određene domene možete dodatno još specificirati pod koju kategoriju spada vaš scenarij učenja. U ovom slučaju su to, znači, fizika i pod fizikom valovi. Po završetku kliknete Continue i ovdje nekakva dodatna informacija koja nije obavezna za unos, ali možete dapače unijeti kako bi pobliže opisali vaš scenarij učenja, da li postoji nekakva autorska prava i ograničenja, da li postoji nekakav trošak, kakva je znači, interaktivnost, generalna struktura i sl. Nakon što ste unijeli sve potrebne podatke, možete se vratiti natrag na prethodne korake i kada ste sigurni da ste sve unijeli što je bilo potrebno, kliknete na Save and Edit Phases kako bi prešli na dodavanje sadržaja u vaš scenarij. Nakon što se vaši meta podaci pohrane, sustav će vas obavijestiti da su uspješno pohranjeni, te će vas odvesti na sučelje za unos sadržaja samog scenarija. Scenarij je ovdje podijeljen na 5 koraka istraživačkog učenja, znači orijentacija i postavljanje pitanja, generiranje hipoteze i dizajna, planiranje i istraživanje, analiza i interpretacija, te zaključak i evaluacija. Kako bi dodali za svaku fazu svoj sadržaj, dakle sve što je potrebno je kliknuti, znači, na ovo tu polje
I on će vam tu pokazati bazičan, osnovan editor gdje možete uređivati svoj tekst, kopirati, dodavati, možete dodavati slike, nekakve poveznice, posebne simbole, znači potpuno osnovne funkcionalnosti poput jednog Worda. Pa evo, zato dodat ćemo nekakav sadržaj. I primjerice možemo recimo dodati sliku, slika se dodaje uobičajeno klikom ovdje. Možete staviti nekakvu sliku sa weba, ako ovdje stavite poveznicu na nju, ili možete staviti zapravo neku sliku sa vlastitog računala koju ste pripremili. I bitno je kliknuti ovdje prvo send it to server, kako bi on zapravo pohranio na sustav. Možete ovdje definirati visinu i širinu, da li želite nekakvo poravnanje, primjerice u sredinu. Možete dodati nekakav alternativni tekst ako je prilagođeno za primjerice slijepe osobe i slično. Te po završetku kliknuti OK i dakle slika će vam se ovdje prikazati. Također možete dodati druge sadržaje poput multimedije, dodatnog teksta i slično. Pa eto, da bi dodali video, potrebno je kliknuti ovdje Media. I sve što je potrebno je uzeti poveznicu na vaš YouTube video, te staviti ovdje poveznicu i kliknuti Embed. Te će vam on dodati vaš video. Također možete dodati pitanja za rješavanje problema. Klikom na ovdje ovu ikonu Question. Te ovdje dodate znači vaše pitanje. I dodati moguće odgovore. Također možete, za slučaj da učenik odabere neki od ovih pitanja, možete dodati nekakvu povratnu informaciju na odgovor koji je on dao. Primjerice, to je dobar odgovor, ali postoji točnija definicija ili krivi odgovor i slično. Također, na kraju svake faze, kako bi mogli prijeći na sljedeću fazu dodavanja sadržaja i kako bi mogli zapravo pohraniti svoju lekciju, ovdje je potrebno postaviti pitanje koje će odrediti razinu učenikovih kompetencija, znači da li on slabo prati ili jako dobro prati, znači nekakva evaluacijska pitanja. Pa primjerice pitanje ovako. Te imate 3 moguća odgovora. I za svaki od tih odgovora možete definirati
razinu sposobnosti koje učenik ima, znači da li jako dobro prati i ima visoku razinu shvaćanja, nekakvu srednju, ili da li je lošiji učenik teže prati i slično. Možete dodati nekoliko takvih pitanja. Za prelazak na sljedeću fazu potrebno je samo kliknuti na pojedinu fazu. Isto tako dodati sadržaj kao u prethodnoj fazi. Te tako za svaku posebno. I nakon što ste zadovoljni sa onim što ste unijeli, kliknete, možete pregledati vaš scenarij. I zatim ćete vidjeti ovdje sadržaj koji ste unijeli, video, možete odgovoriti. I tako prelazak na sljedeću fazu. Nakon što ste pregledali i vidjeli da ste zadovoljni sa vašim scenarijem, sve što je potrebno je kliknuti na Save Lesson. Sustav će vam javiti da je vaš scenarij uspješno pohranjen, te zatim klikom na ovu tu ikonicu gdje piše My Lessons and Scenarios možete ovdje vidjeti sve scenarije koje ste unijeli i isto tako ovdje je vidljiv scenarij koji smo upravo izradili. To bi bilo to od video uputa za izradu scenarija učenja na ISE portalu. Lijep pozdrav i doviđenja.